A onima koji se boje transparentnosti poručujem da ćemo u Hrvatskoj uspostaviti vladavinu prava i korupcionaške smutljivce poslati tamo gdje im je mjesto. Dame i gospodo, Državna revizija jest bitna institucija u svakoj modernoj državi današnjice. Jedna od činjenica koje potvrđuju da je riječ o važnom tijelu jest da je u većini država mandat čelne osobe, u našem slučaju glavni državni revizor, dulji nego uobičajeno za državnog dužnosnika, te traje 6 ili 8 godina. Ako je Državna revizija bitna za državu, onda je izvješće Državne revizije bitan dokument, jer to izvješće nas informira kako se troši novac hrvatskih građana ili kako se upravlja imovinom hrvatskih građana. Nažalost, rad Državne revizije se u Hrvatskoj obezvređuje i po njemu se ne postupa onako kao što je to uobičajeno u drugim državama članicama EU. Važnost rada Državne revizije potvrđuje se upravo ovih dana u Njemačkoj. Tamo je naime Državna revizija pronašla propuste u radu ravnatelja čuvenog Fraunhofer instituta, Raimunda Neugebauera. Ovaj ugledni znanstvenik koji je upravljao godinama najvećom znanstvenom institucijom u Europi, zbog svojih je propusta morao odstupiti. Postavlja se pitanje zašto se u uređenim državama odgovorno i u potpunosti transparentno odnosi prema kršenju zakona i zlouporabama sredstava poreznih obveznika. Jesu li te države, koje inače svojim građanima omogućavaju dostojanstven život, neozbiljne? Ili su možda prestroge? Ne. Odgovorno postupanje s novcima svojih građana jest pretpostavka blagostanja u toj državi. Jer u Njemačkoj su plaće 3 ili 4 puta veće nego u Hrvatskoj upravo zbog načina upravljanja sredstvima poreznih obveznika, to jest zbog odgovornog ponašanja onih koji imaju javne ovlasti. Državna revizija jest jedna od rijetkih institucija Hrvatske države koja doista radi svoj posao, ali hrvatski građani nemaju baš nikakove koristi od urednog i profesionalnog rada Državne revizije, jer ostala tijela države ne primjenjuju njihova izvješća. U drugim državama izvješća Državne revizije se analiziraju. Sukladno tim analizima ostale institucije poduzimaju potrebne korake i radnje kako bi se spriječile nepravilnosti, a ukoliko je riječ o korupciji, utvrđene nepravilnosti bivaju procesuirane kako bi se otuđeno vratilo i kako bi se spriječilo ponavljanje istih radnji. U Hrvatskoj izvješća revizije se spaljuju ili skrivaju. Poznato je da je Državna revizija u izvješću Hrvatskom saboru jasno konstatirala da je privatizacija Croatia osiguranja provedena protuzakonito, pri kojoj su porezni obveznici oštećeni za 720 milijuna eura. Što se nakon tog izvješća dogodilo? Ništa. Usput, ako netko tvrdi da Hrvatska nema novaca, onda je ili omamljen ili laže, jer kada uzmemo u obzir hrvatski i njemački GDP, 720 milijuna eura za Hrvatsku je ekvivalent od 150 milijardi eura za Njemačku. Može li se itko zamisliti što bi se u Njemačkoj dogodilo kada bi 150 milijardi eura bilo ukradeno? Ili u Češkoj, recimo, 2 milijarde eura? Pa obje te države ne bi stale dok i zadnji odgovorni pred očima cijele nacije ne bi bio priveden i to u lancima. U Hrvatskoj se o aferi Croatia osiguranja uopće ne govori. Upravo je slučaj Croatia osiguranja dokaz zašto nemamo novaca za zdravstvo, školstvo, dječje dodatke itd. Ali treba još nešto dodati kada je u pitanju rad Državne revizije. Nakon što je Državna revizija dokazala lopovluk u slučaju Croatia osiguranja i u slučaju HAVC-a, gdje je skandalozni Hrvoje Hribar sustavno nanosio štetu hrvatskim poreznim obveznicama, a sve uz pomoć vaše ministrice Obuljen Koržinek, mediji su, po nalogu korumpiranih struktura, počeli blatiti djecu glavnog državnog revizora. Državnog revizora poznajem iz službenih susreta, te nemam nikakovih osobnih dodira ni s njim, niti s njegovom obitelji. Međutim, kada mediji njegovog sina blate zato što radi u tvrtki koja je u vlasništvu države, a taj mladić, čini mi se, ima stručnu spremu iznad one koja je tražena na natječaju, onda je jasno da je riječ o blaćenju oca, a sin je samo instrument preko kojeg se udara na oca. Napadom na sina, oca se želi ušutkati. A pogledajmo, molim vas, kako mediji tretiraju stvarni nepotizam koji u Hrvatskoj prelazi sve granice pristojnosti.
Uzmimo primjer obitelji Perković. Otac, osuđeni udbaški ubojica, namjestio je svoga sina Sašu za savjetnika predsjednika države, inače suradnika tog Perkovića za vrijeme udbe Stipe Mesića. I je li ikada ta činjenica problematizirana u medijima? Nije, naravno. Je li problematizirana činjenica da je Vladimir Šeks postavio svog posinka na čelo liste za Europski parlament, te je danas Karlo Ressler zastupnik u Europskom parlamentu? Nije, naravno. Oba primjera jesu otvoreni nepotizam, a mediji se prave gluhi i slijepi. Međutim, završiti ekonomski fakultet i raditi u računovodstvu, što je činovnička i stručna pozicija, kao u slučaju sina revizora Klešića, definitivno ne mora biti, a vrlo vjerojatno i nije, nepotizam. Ovaj primjer navodim kao činjenicu kakve metode koriste hrvatski moćnici protiv ljudi koji profesionalno rade svoj posao. To je njihov panični strah od transparentnosti. Državna revizija pokazuje da u Hrvatskoj imamo ljude koji znaju profesionalno i odgovorno raditi svoj posao i zato ti moćnici pokazuju i nervozu i agresivnost. Međutim, rad revizije nema efekta jer njihova izvješća završavaju u ladicama ili možda u kantama za smeće ili, ponovit ću, možda ih se jednostavno zapali. Po izvješćima državnih revizija, to smo vidjeli na slučaju Fraunhofer instituta, moraju postupati državna tijela kao što je, primjerice, DORH. Znači, DORH je trebao procesuirati Antu Vlahovića, Slavka Linića ili Damira Vanđelića vezano uz slučaj Croatia osiguranje. Morao je biti procesuiran i Hrvoje Hribar zbog zlouporaba u HAVC-u, kao i sadašnja ministrica Nina Obuljen Koržinek koja ga je štitila. Ali hrvatski građani su suočeni s blokadom institucija kako bi moćnici mogli te iste građane zlostavljati i besramno i protupravno se bogatiti. Današnji moćnici ne dopuštaju da Hrvat ima ista prava kao Čeh, Mađar ili Francuz. Po moćnicima i glavnim strankama u Saboru hrvatski građani trebaju plaćati poreze, šutjeti i svojim zlostavljačima još i pljeskati. Glasovat ću za ovo izvješće jer su ga radili odgovorni revizori te su poštivali etične i profesionalne standarde. A onima koji se boje transparentnosti poručujem da ćemo u Hrvatskoj uspostaviti vladavinu prava i korupcionaške smutljivce poslati tamo gdje im je mjesto. Jer samo uređena Hrvatska može biti uspješna Hrvatska. A vi, gospodine Boriću, imam i vama nešto za reći za kraj. Vi vrlo svjesno govorite neistine i to radite sustavno. Vi imate snimku osnivačkog sabora naše stranke OIB na YouTube-u. Ja sam vam je čak, taj link sam vam poslala prije nekoliko tjedana na vaš saborski mail koji očito ne čitate ili zlonamjerno iznosite i dalje takove laži. A što se tiče mojih govora, gledajte, meni pomaže jako puno vrijednih, obrazovanih, čestitih i stručnih ljudi. Jako mi se puno ljudi javlja iz vašeg sustava jer su ogorčeni zbog nepravde i javašluka i lopovluka koji provodite. I jasno je da ste nervozni jer vašem šefu Andreju Plenkoviću govore pišu Gabriela Žalac, Josip Perković, Pupovac, Vladimir Šeks i Davor Božinović i Darko Horvat. Kolega Borić dignuo je povredu Poslovnika, u čem je... Hvala lijepa, članak 238. Kolegica me vrijeđa iz dana u dan, zaista, ničim izazvana. Ja nju sam prozvao ovdje s obzirom na to da je ona predsjednica političke stranke, čak ne mogu se sjetiti naziva kako se zove, ali jednostavno pokušava, vrijeđajući sve druge, svih nas učiniti jednakima. Mi nismo jednaki. Ona proziva ljude, ona i danas u svojoj raspravi, koja nema veze sa uredom i radom Ureda za državnu reviziju, upotrijebila imena mnogih ljudi koji se ne mogu braniti od tih i takvih, a kako to prolazi u javnosti ili kako to u stvarnom svijetu prolazi, zna i sama gospođa. Ima neke optužne prijedloge, vjerojatno će to riješiti. Dobro, ja ju nisam prekidao, iako je uistinu otišla od teme dosta. Mogao sam to temeljem članka 232, nisam to učinio, jer mislim da, evo, parlament ponekad može biti takav, ali u određenim granicama, ne valja preći te granice, ako pređe i na njegovu dušu.
Repliku ima poštovani zastupnik Pavić. Poštovana zastupnice, u svojoj se raspravi spomenuli između ostaloga da su institucije poput DORH-a i USKOK-a dužne reagirati na izvješće revizije i pokrenuti postupke protiv osoba koje su spomenute u izvješću, odnosno koje bi trebali odgovarati u izvješću. Imate li možda spoznaja je li DORH i USKOK, jesu li DORH i USKOK ikada pokrenuli koji postupak i znate li možda koji su epilozi tih postupaka? Poštovana zastupnica Vidović Krišto. Hvala kolega Paviću. Što se tiče DORH-a, što se tiče hrvatskog pravosuđa, ne jednom sam upozorila na to, na činjenicu da je rak rana hrvatskog društva, hrvatsko pravosuđe, rak rana pravosuđa jest DORH. Što oni pokreću, ne pokreću, što procesuiraju, ne procesuiraju, vidimo na lisnici hrvatskih građana. Hrvatski građani su sve siromašnije, a lopovluk je sve veći koji oni ne procesuiraju. Kao da imate alarmni uređaj koji ste isključili. Toliko o DORH-u. Kolega Boriću, i vama još jedan put, dakle, svjesno iznosite neistine i laži i nadovezat ću se na kolegu Pavića. Kada govorite o optužnicama i pravosuđu, da, to je vaše pravosuđe, ali doći će vrijeme polaganja računa. Kada neće biti PPD i obitelj Pavićić ta koja će unatoč svojim manifeklucima tužiti one koji prokazuju ono što se zove u svakoj uređenoj državi lopovluk, korupcija itd.